predstavljalo posljedice površne i paušalne istrage koja je opet odrađena pod prethodno pomenutim pritiskom i činjenicom da se Crna Gora nastojala predstaviti kao kredibilan partner međunarodnim organima u borbi protiv organizovanog kriminala, pošto potom na štetu nevinih ljudi kao što su Marina i Budimir Krstović. Tužilaštvo ima zakonsku mogućnost da izjavi žalbu na pomenutu odluku nakon što pisanje prava tiste bude uručen strankama. Dio mene se zaista nada da će tužilaštvo svoje nesporno znanje, iskustva i logistiku iskoristiti ne na izjavljivanju nove žalbe, već na pronalaženju pravih učinilaca ovog krivičnog djela i da će zaista ova pravna agonija dobiti svoje epilog i da će ovi ljudi moći normalno da žive. Znači, ukratko, možemo reći da se u ovom postupku i ovom ponovljenom oslobađajućom presudom, da se sud, barem u ovom postupku, oslobodio političkog pritiska i tih kupljenja političkih poena. Ovaj postupak, ova sudija su primjer efikasnog pravosuđa i primjer kako se može suditi bez pritiska. Što je to, što je sud ukinuo?